Glazba je za mene profesija, način života, velika ljubav. Mislim da je glazba koja je umjetnost općenito ono što nas čini ljudima. Ta jedna vrsta komunikacije, kreacije, igra, ono nešto dječje u biti što ostane u nama i mislim da u krajnjoj liniji nismo na ovom svijetu da bi čekali u redu plaćati račune u banci, ispunjavali formulare, nego da smo tu da se kreativno na neki način izrazimo. Da, ono što je volim kod ploča, staviš ploču, to traje 20-25 minuta i to je taj tvoj fokus pažnje i nakon toga se moraš fizički ustati, promijeniti stranu ploče i slušati dalje. Pozivam vas da dođete 22. travnja u prodavaonice CD-a u vašem gradu gdje će se događati niz različitih programa, koncerti mladih bendova, razgovori, bit ću i ja prisutna i mislim da to je jedna lijepa prilika da se podružimo i popričamo o stvarima koje nas zanimaju.